Ideja Arhuške konvencije je pravo naroda da ga se pita i da sudjeluje u pitanjima okoliša. Hrvatske građane pita se samo pro forme, a glavnu riječ oko projekata vodi otpadna mafija. Baš ovih dana, kolegice i kolege, poništen je natječaj za Centar za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje, procijenjene vrijednosti 246 milijuna kuna. Ponude su bile čak 719, 711, 668 milijuna kuna ili 3 puta veće od onog što je originalno predviđena vrijednost. Natječaj je poništen, ali ponuđači će se vratiti sa tek malo manjom cijenom. Preplaćivanje prati i brojne druge projekte, pa tako imamo Centar Babinu Goru, Centar Biljane Donje, Centar Bikarac koji su višestruko preplaćeni. Uz ovim i brojnim drugim projektima dolazi do pronevjere novca iz europskih fondova, izgradnje projekata koji neće funkcionirati, masivnog povećanja računa za usluge, zagađenja vode, zraka i tla. Ništa od ovoga ne bi bilo moguće da Europska agencija Jaspers ne verificira ove projekte, bez obzira koliko preplaćeni, nestručni, nekvalitetni i predimenzionirani bili. Vrijeme je da komisija odluči je li cilj EU fondova izgraditi funkcionalne projekte za građane ili subvencionirati otpadnu mafiju i s njom povezanu političku klasu. Hvala.